posljednjim mjesecima rada Sabora u ovom sazivu. Kako očekujete da će to izgledati u, ajmo tako reći, u odnosima sa ostalim klubovima, bližu se izbori, sasvim sigurno se će tražiti što veću vidljivost? Tako je, ono što vam mogu reći, naravno ne mogu vam otkrivati koja ćemo pitanja i što konkretno pitati vladu i vladajuće, no ono što vam mogu reći što će biti fokus u narednim mjesecima, kao i do sada, nama socijaldemokratima fokus je uvijek naš građanin, čovjek. Dakle, mjerilo i uspješnost političara je mjerljiva kategorija, a to je standard naših građana. Ono što mi želimo napraviti je, naravno, poboljšati ga. Vjerujem da će svi prijedlozi, a u toj službi su i ove izmjene zakona koje sam danas predstavio, načina podržavanja kako naših kolega iz oporbe, a tako se nadam i kolega iz većine. Dakle, naši fokusi ostaju isti, a vjerujem da će svaka politička opcija tražiti svoje mjesto pod suncem, da će politička utakmica biti nešto žešća nego što smo navikli, ali to je isto tako normalno, vjerujem, u predizbornom periodu. Što očekujete od izbora glavnog državnog odvjetnika? Pretpostavljam da neće podržati jednog od 4 kandidata? Pa ne očekujem ništa, da vam budem iskren. Nažalost, i izbor čelnog čovjeka državnog odvjetništva je zapravo igranje demokracije, ne donosi ništa novo, a što je najgore, ne vraća uopće povjerenje u tu instituciju, čije je povjerenje izuzetno narušeno. Ako se sjećate, početkom prošle godine podnosio sam i prijave protiv, a još uvijek aktualne državne odvjetnice, baš zbog toga, zbog sumnji u način na koji obavlja svoj posao. Nažalost, iz ovoga što vidim prema kandidatima koji su podnijeli kandidature, neće se to puno toga promijeniti. Andrej Plenković govori da će on praktički izabrati državnog odvjetnika, a to nikako ne ulijeva u povjerenje, jer kao što znate, njegovi radari baš i ne rade dobro zadnjih godina, da ne kažem zadnjih desetljeća. Ono što bi po nama socijaldemokratima trebalo mijenjati je način izbora državnog odvjetnika. Dakle, bilo da ga biraju građani direktno i time dobiva itekako veliki legitimitet i snagu, ili da ga bira barem 2/3 većina u Hrvatskom saboru, što bi onda otklonilo mogućnosti da se neko etiketira kao pripadnik ili miljenik neke većine ili neke političke stranke. Je li ovaj način izbora donio, po vašem mišljenju, barem malo veću transparentnost, s obzirom da su neki raniji premijeri doslovno došli i rekli, evo, bit će taj i taj kandidat i to je to? Pa možda mrvicu je, ali na kraju nije riješio ove goruće probleme, a to sam vam rekao. Dakle, povjerenje je ozbiljno narušeno. U instituciji kakva je sada, tko želi, koja je cijeli život ulagao u svoju karijeru, dakle pravničku, odvjetničku i tako dalje, se izložiti na poziciji kojoj, budemo se iskreni, nije baš politički potpuno neovisan. Dakle, ne može raditi svoj posao. Bilo zbog pritisaka, bilo zbog logističkih i financijskih problema koje DORH ima. Dakle, apsolutno sustav kako je sada postavljen ne stimulira najbolje da se jave. Ponovno se pred izbor javljaju spekulacije o tome bili Plenković mogao otići nekim svojim europskim putem kao posljednog događanja da bi možda poželio zamijeniti Mišela. Vidite li to nekakvu realnu mogućnost da se tako nešto dogodi ili su to samo nečije višpolfunktne? Nazdravlje. Pa to su vam, ja bih rekao, u ovom trenutku apsolutno sanje, snovi, želje i priviđanja, recimo to tako. A reći ću vam i zašto. Dakle, postupak izbora čelnih ljudi Europske unije je prilično kompliciran proces koji će ovisiti i o rezultatu europskih izbora. Dakle, mislim da je prerano prognozirati što će i kako će biti. Da neki imaju ambicije, uključujući i našeg premijera, mislim da je to vidljivo iz aviona, no što će nad kraju od toga izaći, pričekajmo izbore, evo je evropske, govorim, dakle, pa ćemo onda vidjeti. Dobro, postoji teorija da bi se parlamentarni mogli dogoditi i prije tih... Da, jasno, ali kad me pitate u kontekstu evropskih institucija, onda će prije svega ovisiti o evropskim izborima. Naravno da premijer bi vjerovatno želio ući kao premijer u trećem uzastopnom mandatu u eventualno razmatranje za čelne pozicije Europske unije, no to može i ne mora biti uvjet. Evo, pogledajte samo nedavni primjer Ursula von der Leyen, koja nije bila nikom ni u malom prstu, dakle niti je sudjelovala u europskim izborima, niti je bila špicen kandidat, a izvučena je evo kao neko kompromisno rješenje. Zato kažem, nezahvalno je prognozirati što se može dogoditi, kažem da neki ambicije imaju, to je evidentno, ali koliko će se te ambicije ostvariti, to je već druga priča. Vi vjerojatno smatrate da bi bilo dobro da ne zauzme funkciju koju je imao sam u Hrvatskoj, ili za Hrvatsku bilo dobro da se hrvatski kandidat nađe na nekoj tako visokoj evropskoj funkciji? Pa, apsolutno mislim da je dobro. Ja se samo nadam da ne bi prenio modele vladanja iz Hrvatske na Europsku uniju, ako bi to i bio. No ono što sam govorio i reći ću uvijek da mi je drago kada neko iz Hrvatske uspije se nametnuti na neku čelnu poziciju i na nadnacionalnoj razini, recimo to tako. Bilo mi je to drago i za Vijeće Evrope, recimo. Bilo bi mi drago i da to bude u Europskoj uniji, ali kažem, to je još na jako dalekom štapu, tako da vidjet ćemo. Kazneni zakon i curenje informacija, konačna verzija kakva će biti, pretpostavljate li da je nešto pozitivno riješeno ovim što je Plenković najavio da će pisati da novinari ne mogu biti počinitelji takvog kaznenog? Mogu vam reći samo da mi socijaldemokrati smatramo da su novinari i mediji općenito jedan od stupova demokracije. Bez alata da slobodno radite svoj posao nema ni demokracije, barem ne onako je kako bi mi željeli. Iz toga nismo spremni podržati nikakvo ograničavanje vaše slobode da izvještavate, da budete neovisni i da propitkujete sve, i oporbu i vladajuće i sve ostale, ali isto tako mislim da je dobar iskorak da se to pravo ne ograničava. Međutim, poznajući HDZ-ove kuhinje i načine na koji predlažu zakone, dakle, na jednoj strani mogu dati, na drugoj uzeti. Vidjet ćemo, dajte mi još malo vremena, budući da to nije moja tema, da još čitam zakon do kraja, pa ću vam reći koji je definitivni stav. No, onaj načelni je da smo protiv svakog ograničavanja medijskih sloboda. No, je li pozitivni iskorak to što je ona javio da će izrekom pisati da novinari ne mogu biti počinitelji takvog kaznenog djela? Pozitivni iskorak je, budući da štiti novinare. Imam još jedno pitanje. Ušao smo još gospodina Radića koji je rekao da je Domovinskom pokretu HDZ prihvatljiv, ako će pratiti tu nacionalnu politiku. Koliko je prihvatljiv socijaldemokratima? Socijaldemokratima su prihvatljivi svi od centra na lijevo, svi koji prihvaćaju naše ideje i vrijednosti, svi koji, kao i mi, imaju fokus na građana, njihov standard, poboljšanje, otvoreno, progresivno, tolerantno društvo. Sad sam rekao sve, ali nisam rekao ništa, ali tako. U svjetlu nagađanja, koje evo čitam i danas u novinama, ako me pitate mogu li socijaldemokrati sa HDZ-om, kažu vam ne možemo. S ovakvim HDZ-om ne možemo ništa. Partnere tražimo dalje u onim dobronamjernim političkim opcijama koje, kažem, dijele naše vrijednosti, koje imaju kompatibilnost sa našim programom i koji Hrvatsku vide prije svega kao slobodnu od korupcije. HDZ nije. Ostali... Pa dakle, imate stranke koje su u lijevom centru, neke su već u našem savezu, naša Hrvatska, neki će se tek pridružiti, bilo parlamentarne, bilo vanparlamentarne, dakle s nama je Hrvatska seljačka stranka, Hrvatski laboristi, imamo potencijal i rasta tog saveza, otvoreni smo za rasprave i sa, dakle rekao sam, centraškim strankama, bile one liberalno, u centru liberalno lijevo, lijeve stranke itd. Otvoreni smo i za SDP ako žele doći u naš savez, da pače dobrodošli su, kao i možemo i svi ostali koji žele nešto mijenjati u ovoj državi. Dakle, da kopali vrati sa SDP-om? Ako SDP je voljan doći u savez naša Hrvatska, pa naravno, zašto ne? Ako prihvaćaju naše vrijednosti, zašto ne? Ali, da, demokracija je isto vrijednost koju mi zastupamo, a kolika je njihova unutarstranačka demokracija, dala bi se o tome. Čini se da se najdalje zapravo od svojih dojučerašnjih stranačkih suradnika, što se tiče oporbe. Što kažete da smo? Ponekad se čini da se najdalje upravo u odnosu na svoje dojučerašnje stranačke suradnike. Gledajte, mogao bih vam pričati, dakle, o tome mislim da smo tu temu već i prevazišli manje više. Žao mi je što je to tako, ali oni se pokazuju kao jednim okoštalim, nedoraslim, pasivnim političkim snagom koja nema niti vizije, niti snage za neke promjene, barem sa ovim vodstvom. Ja vjerujem i znam da u SDP-u i dalje ima itekako dobrih ljudi i zbog toga mi je žao da će fragmentiranost oporbe možda omogućiti, dakle po Dontu i po ostalim igrama, odnosno dati veću šansu HDZ-u da ostane na vlasti. Ako SDP i Možemo dođu recimo u naš savez, naša Hrvatska, i pridruže se socijaldemokratima, HSS-u, laboristima i drugim strankama, te su šanse puno manje. Vi nazirete li među kandidatima za glavnog državnog odvjetnika nekoga koji bi mogao biti pripadnik? Pa iskreno ne znam. Način na koji će biti izabrani mi ne ulijeva povjerenje i bojim se što god oporba rekla ili kritizirala da će na kraju biti onako kako je Andrej Plenković zacrtao. Hoće li neko biti dobar ili loš, to će vrijeme pokazati, no ono što mogu reći je da po onome što se nudi, barem do sada, imam nekako dojam da nisu oni najbolji, najenergičniji, najokretniji, najpoletniji, nego više oni koji su možda politički podobni, što za tu instituciju nikako nije dobro. A zašto se ovi drugi nisu javili? Pa evo, sad sam vam rekao, ko bi želio svoju reputaciju stavljati na kocku, vodeći instituciju u kojoj su vam ruke svezane, u kojoj nemate alate za rad, u kojoj nemate logistiku, ja ne bih prvi. I kad se vratimo na sami početak, kad ste najavili sve što se rodi u mutnoj vodi, to sve misle da se radi o korupciji, kad ono priviči, ima li to neke korupcije? Pa, ima, rekao bih da ima, a ima one i legalne korupcije, a to vam je ovakva situacija koja je izuzetno kaotična. Dakle, 127 imate ovlaštenika u cijeloj Hrvatskoj. Svaki sa svojom politikom, sa svojim cijenama, sa svojom vizijom, dakle, vrlo rascjepkano, vrlo skupo, a koliko je efikasno, to je pitanje. Ali to je, nažalost, hrvatska priča. Dakle, u ovom segmentu smo isto komplicirani, prenormirani, birokratizirani, kako je onda u nekim drugima, isto tako. Stoga, to su stvari koje trebamo mijenjati. Našim pecarošima, ribićima, ove izmjene zakona će značiti puno.